Kad se bavite uzgojem biljaka i vrtlarstvom općenito, ljudi obično očekuju da se to mora vidjeti i na vašim rukama. Dakle, ruke jednog vrtlara ili vrtlarice morale bi biti grube, pune žuljeva i obavezno imati onaj crni dio ispod noktiju. Naravno da je to stereotip koji nema nikakve veze sa realnošću. I koliko su vaše ruke njegovane, ovisi samo o vama, da li ih čuvate i njegujete. Govorim to iz vlastitog iskustva. Vrlo često koristim rukavice, no znam ih iskinuti i uživati u dodiru tla, u kontaktu sa biljkama, jer to je jedan poseban taktilni osjećaj koji se ne može sa ničim usporediti. Naravno da ruke nakon toga budu pune zemlje i da se ta zemlja uvijek zavuče ispod noktiju, a to je vrsta prljavštine koja jako teško ide čak i kad dobro operete ruke sa vodom. No postoji rješenje. Dakle, ja svakog proljeća i svake sezone pripremam jednu pastu za čišćenje ruku koja ruke istodobno i savršeno čisti, ali i njeguje. Za ovaj recept koristit ćete sastojke od kojih većinu sigurno imate u svojoj kuhinji. Sastoji se od elemenata koje koristimo za čišćenje i onih koje koristimo za njegu ruku. Kad govorimo o sredstvima za čišćenje, tu ćete upotrijebiti kuhinsku morsku sol i sodu bikarbonu. U ovom receptu upotrijebite jednu jušnu žlicu morske soli i dvije jušne žlice sode bikarbona. E sad slijede oni njegujući dijelovi. Prije svega upotrijebit ćete macerat nevena. On se priprema jako jednostavno. Nakon berbe cvjetova moramo ih malo osušiti i onda potopiti sa nekim baznim uljem, na primjer bademovim, i ostaviti da to stoji nekih 4 tjedna. Nakon što ste cvjetove procijedili, dobili ste fantastičan macerat koji djeluje izvrsno upravo za kožu na rukama. U ovom receptu koristimo također jednu jušnu žlicu. U slučaju da ste uslijed nekih vrtlarskih poslova uspjeli oštetiti ovu nježnu kožicu oko noktiju, svakako u tu pastu uz macerat nevena dodajte i nekoliko kapi ricinusovog ulja, koje je izvrsno upravo za taj tip problema. I nakon toga dodat ćete u sve to zajedno i sok od pola limuna. I to je to, to su svi ti elementi od kojih svaki ima naravno neku svoju ulogu. Pastu koristimo tako da ju jednostavno nanosimo na kožu ruku i dobro protrljamo. Međutim, nemojte ju odmah isprati. Ostavite ju da djeluje barem nekoliko minuta. Sol i soda bikarbona izgristit će i počistiti i najsitnije nečistoće. I nakon toga, kad tu pastu operete vodom, ruke neće ostati suhe. Na njima će ostati onaj sloj macerata nevena koji ima upravo tu njegujuću ulogu. Dakle, ako ovakvu pastu koristite nakon vrtlarskih poslova ili općenito nakon nekih grubih radova, one ne samo što će biti savršeno čiste, već će uvijek biti lijepe i njegovane.